Prije nego što završimo ovaj javni dio, htjeli bismo službeno još objaviti pristupanje Hrvatske i Albanije NATO savezu. Poštovani predsjednici, premijeri, vaše članstvo u ovome savezu rezultat je napornog rada koji ste tijekom mnogih godina uložili kako biste ostvarili nužne reforme. Vi ste itekako dobro zaslužili svoje članstvo i svoje mjesto za ovim stolom i mi vam ovom prilikom izražavamo toplu dobrodošlicu. A sada bih zamolio da predsjednik Obama preuzme riječ. Hvala vam lijepo. Ja bih se izravno htio obratiti izaslanstvima Hrvatske i Albanije i njihovim predstavnicima. Dobrodošli u NATO. Vrlo smo uzbuđeni što ste počeli sudjelovati u ovom savezu koji je star evo 60 godina i doista mnogo govori o našem stavu to što i dalje prihvaćamo nove članove. Mislim da je važno istaći da i Hrvatska i Albanija su već mnogo toga značajnog učinile u ime ovoga saveza, uključujući i 140 albanskih vojnika i 298 hrvatskih vojnika koji sudjeluju u misiji u Afganistanu i to govori mnogo i o vašem budućim namjerama da sudjelujete u našim misijama i u našim nastojanjima. Doista smo ponosni što vas imamo kao svoje saveznike. Čestitamo jednako tako u napretku koji ste ostvarili u vrlo teškim reformama koje su vas dovele do ovoga članstva. Obje zemlje doista su ostvarile vrlo mnogo, a nastavite li tim putem, to će vam pomoći da se još više uključite u euroatlantske integracije. Jednako tako htio bih reći da sada kada priključujemo nove članice i izražavamo dobrodošlicu Albaniji i Hrvatskoj, to vjerojatno nije posljednji put da izražavamo dobrodošlicu novim članicama i očekujemo u budućnosti članstvo Makedonije, a možda i drugih zemalja. Htio bih sada pozvati glavnog tajnika kao i predsjednike Albanije i Hrvatske da mi se pridruže. Imamo izvornik povelje koji stoji u arhivu u Sjedinjenim državama, ali imamo i dvije kopije koje bismo ovom prilikom htjeli predati predsjednicima tih dviju zemalja. Molim vas da nam se pridružite. Are these identical? Do they have the names of them? Let's make sure the Secretary General we can see. Okay, we see everybody? Croatia. Thank you. Congratulations. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you so very much. Thank you. And to all. What the treaties? Thank you. Congratulations. Thank you very much. Thank you. Can I now ask our
Sada bih zamolio naše poštovane goste, predstavnike oružanih snaga kao i predstavnike medija da napuste dvoranu kako bismo mogli nastaviti rad na zatvorenoj sjednici. Hvala.